Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja, emisiju kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Počelo cijepljenje protiv gripe. Mjesec studeni rezerviran je za muškarce. U sklopu pokreta Movember želi se podići svijest o borbi protiv raka prostate. Predstavljen projekt Centar za sigurnost i kvalitetu hrane. Gripa je teška akutna virusna bolest koja je praćena brojnim komplikacijama. Za nju ne postoji pravi lijek i jedina razumna zaštita je cijepljenje. O cijepljenju protiv gripe razgovarali smo s voditeljem Nacionalnog referentnog centra za gripu, doktorom Vladimirom Draženovićem. Počela je sezona gripe. Zašto je važno cijepiti se protiv gripe? Pa mi uvijek volimo reći da je gripa ozbiljna bolest koja ima brojne komplikacije, a potraje više mjeseci u našim krajevima. Znate i sami da evo kažem da traje od Božića do Uskrsa, a evo tu početak cijepljenja negdje iza Sisveta. Možete nam reći koje su skupine najugroženije, koje dobne skupine, ali općenito koje skupine bi trebale posebno obratiti pozornosti na gripu i cijepiti se protiv gripe? Pa gledajte, mi možemo reći da svi imunosuprimirani pacijenti, odnosno osobe, su na neki način ugroženi. Da li su to zbog svoje bolesti, terapije ili dobi, to je pitanje. Ali tu spadaju i djeca do 5 godina, starije osobe od 60-65 godina, dakle svi pacijenti s kroničnim bolestima, ali i zdravstveni djelatnici da su češće u kontaktu sa zaraženim osobama i trudnice koje su s obzirom na svoje stanje na neki način osjetljivije. Možemo malo o brojkama, o statistikama, kako bi približili gledateljima zašto je važno cijepiti i se obratiti pozornost na gripu. Koliko imamo na godišnjoj razini otprilike smrtnih slučajeva, kako to se skupa? Pa gledajte, ja volim reći da je gripa bolest velikih brojeva. Svake godine mi imamo desetke tisuća oboljelih u Hrvatskoj. To je prosjek nekakav, mi procjenjujemo da je oko 100.000. Prošle godine smo ih pobrojali 65.000, ali normalno je taj broj veći. Isto tako mi smo, nažalost, zabilježili 30 smrtnih ishoda prošle godine i taj broj, nažalost, realno veći. Europska komisija za zdravlje daje procjenu da otprilike svake godine u zemljama Europske unije umre od gripe otprilike isto ljudi koliko poginu u saobraćajnim nesrećama tokom cijele godine. Evo, cijepljenje protiv gripe je besplatno. Gdje se sve građani mogu javiti i koja je procedura? Cijepljenje protiv gripe je besplatno, ono što je najbitnije dobrovoljno. Dakle, to nije nikakvo obavezno cijepljenje. Dakle, svi koji se žele cijepiti mogu se javiti svojim liječnicima primarne zdravstvene zaštite ili ako su djeca koja su u riziku, dakle bolesna, pedijatrima i u županijskim, odnosno gradskim i državnim zavodima za javno zdravstvo. Evo, koliko je ove godine osigurano cijepiva i možete nam reći malo konkretnije o kojem se cijepivu radi? Znamo da se radi o trovalentnom cijepivu. Imamo dosta pitanja, upita o tome koliko je to cijepivo sigurno, koje su neke moguće nuspojave, pa ako nam možete malo više o tome. Ove godine je osigurano 320.000 doza cijepiva. To je ovo cijepivo koje se koristilo i zadnje dvije godine. Dakle, na temelju ovih podataka od prošlih godina mi možemo reći da na godišnjoj bazi imamo te neke 2-3 neželjene reakcije. To vam je u vidu crvenila na mjestu uboda ili otoka laganog, možda neke subfebriliteta. Dakle, nuspojave su te takozvane minorne. I općenito je cijepivo protiv gripe ima visoki sigurnosni profil, znači izrazito je sigurno, vrlo je zaštitno i uglavnom sprječava sve ove neželjene nuspojave. Jedina mana cijepiva protiv gripe, sad ću si reći što je ovaj govorio o manama, jer jedina mana je to, odnosno ne cijepiva, nego virusa gripe koji se često mutira i onda se svake godine mora napraviti novo cijepivo za tu sezonu. Tako i ove godine imamo novo cijepivo s obzirom na cirkulirajuće sojeve gripe koji su se novi pojavili. Možete nam malo pojasniti razliku, govorimo o trovalentnom cijepivu. Govori se sad o četverovalentnom cijepivu, hoće li Hrvatska to isto uvesti, u čemu je razlika? Pa gledajte, ako govorimo o razlici između trovalentnog i četverovalentnog, četverovalentno cijepivo ima još jednu komponentu B, dakle još jednu B liniju, B Yamagata. To je razlika. Inače, proizvodni proces i način na koji se to cijepivo spravlja je sasvim isti. Normalno da ovo četverovalentno ima malo širi dijapazon zaštite i u budućnosti bi voljeli da i Hrvatska bude u mogućnosti da osigura takvo cijepivo. Normalno radi se o financijskom aspektu, to cijepivo je znatno skuplje. Jel? I u sljedećem trogodišnjem razdoblju vidjet ćemo da li će ga naš zdravstveni sustav moći osigurati. Osim cijepiva, koje su vaše preporuke kao liječnika, kako se zaštititi da uopće ne dođemo do situacije da se razbolimo od gripe?
A gledajte, to je teško pitanje za mene. Vi znate da je jedna od osnovne karakteristike, osim što je gripa ozbiljna bolest, vrlo zarazna. Jedan oboljeli može zaraziti 12 drugih osoba u prostorima, dakle tipa grada, jel, zatvorenim sredinama. I jako je teško zaštititi se od gripe koja traje 4-5 mjeseci u našim krajevima. Jel? Dakle, to je teoretski, ako živiš na pustom otoku, onda je dobra zaštita. Jel? Ali ako živiš u gradu, onda praktički zaštite nema. Jel? Jer ona zapravo inficira i mlade, i zdrave, i jake, i slabe. Dakle, svi se podjednako razboljevaju od gripe. Znači, prava zaštita je u principu jedino raznovrsna prehrana i fizička aktivnost, ako ćemo reći izvan cijepljenja. A sve drugo su bajke. Prema podacima od prije nekoliko godina, u Hrvatskoj godišnje od raka prostate oboljeva više od 1600 muškaraca. Rak prostate je izlječiv ako se na vrijeme dijagnosticira. Stoga je mjesec studeni rezerviran upravo za muškarce. Radi se o pokretu Movember kojim se želi podići svijest, ali i upozoriti na važnost borbe protiv raka prostate. Ono što je mjesec listopad za žene i za borbu protiv raka dojke, to je studeni za muškarce i za borbu protiv raka prostate. Movember i ove godine poziva muškarce diljem svijeta da tijekom studenog puštaju brkove i time daju svoj doprinos podizanju svijesti o raku prostate te o zdravlju muškaraca općenito. Obično se iza 55. bilo bi dobro iza 60. kad bi se to dogodilo, ako nemate opterećene obiteljske anamneze, čini što? Onaj određuje se PSA. To je tumorski biljeg za rak prostate. I onda će urolog na osnovi tih prognostičkih čimbenika, dakle kliničkog nalaza i tog razine PSA tumorskog biljega, odrediti daljni algoritam pretraga da se utvrdi je li dotični muškarac ima ili nema rak prostate. Javnozdravstvena akcija Movember započela je prije 15 godina u Australiji, kada je 30 muškaraca odlučilo pustiti brkove kako bi prikupili sredstva za borbu protiv raka prostate i depresije kod muškaraca. Rak prostate veliki je javnozdravstveni problem i u Hrvatskoj, nedovoljno istaknut u javnosti. Najčešće je to oblik raka osoba kod muškaraca u zapadno razvijenim zemljama. Iskustvo kaže, i to je temelj javnog zdravstva, da prevencija, rano otkrivanje zapravo daju najbolje rezultate i najveću učinkovitost. Na tom tragu očekujemo i od ove akcije da ćemo ranu detekciju ovih malignoma prostate u visokorizičnim grupama uputiti u proces liječenja, a samim tim imati dobre rezultate. Rak prostate obično se javlja kod muškaraca iznad 50 godina starosti, a od njega godišnje kod nas oboljeva više od 1600 muškaraca. Rak prostate je izlječiv ako se na vrijeme dijagnosticira. Što se tiče raka prostate, tu se de facto i kod svih rakova se manje više radi na ranoj prevenciji, znači ranom otkrivanju, točnije rečeno. Pogotovo kad se radi o obiteljima gdje su dva ili više članova imali rak prostate, znači trebalo bi se ranije dolaziti na preglede. Postoje kliničke studije, odnosno literaturni podaci da na rak prostate može utjecati prehrana, da može utjecati stil života, mogu utjecati nekakve druge stvari. Međutim, ono što je neupitno, to je genetska podloga, ne samo onaj koji ima u obitelji rak prostate, nego i neki drugi tumori. Primjerice, zna se da određeni geni koji uzrokuju rak crijeva uzrokuju rak prostate. Dakle, to je dosta komplicirana stvar. Međutim, u ovom trenutku može se reći da je najvažnije da se ljudi što prije pregledavaju, pogotovo oni koji su u obitelji imali rak prostate. Broj oboljelih muškaraca od ove bolesti iz godine u godinu raste. I to je ono što nas na jedan način zabrinjava i to je razlogom da smo ove godine upravo se ujedinili i da su glave na kupu. On, nažalost, sve više i više je u porastu i zato i očekujemo da će, a to su dobre naznake iz Ministarstva zdravstva, da će i rak prostate biti zapravo, da će se dakle i rak prostate na jedan način dijagnosticirati jednog dana u sklopu nacionalnog programa prevencije raka prostate, a to mi u Hrvatskoj ligi protiv raka, a i u Školi narodnog zdravlja koja uvijek na jedan način lobira da se ti nacionalni programi ranog otkrivanja
raka, ne samo ovog sijela, nego i drugih sijela, i učinkovitije provode u našoj zemlji. Osim prakticiranja zdravih životnih navika, umjerenog unosa hrane i izbjegavanja štetnih utjecaja okoline, kao prvi korak u prevenciji raka prostate, muškarcima se preporučuju godišnje pretrage krvi s određivanjem razine PSA, kao prvog pokazatelja eventualnih abnormalnosti. Predstavljen je projekt Centar za sigurnost i kvalitetu hrane, kojemu je cilj doprinijeti unapređenju znanstvene istraživačke infrastrukture. Izgradnjom centra uvelike će se povećati obnova za optimalno korištenje ljudskih resursa, ali i doprinijeti globalnom fondu znanja, povećanju broja znanstvenih radova, te direktno, ali i indirektno, doprinijeti otvaranju novih radnih mjesta. Nastavni zavod za javno zdravstvo doktora Andrija Štampar u suradnji s Agronomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu predstavio je projekt Centar za sigurnost i kvalitetu hrane, kojemu je cilj doprinijeti unapređenju znanstvene i istraživačke infrastrukture. U okviru ovog projekta koji vrijedi gotovo 64 milijuna kuna, postotak sufinanciranja bespovratnih sredstava je 98%. Dakle, projekt sufinancira Europska unija. Osnovni cilj projekta je objediniti znanstveno-istraživačke kapacitete, dakle, Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Agronomskog fakulteta, osnovati Centar za sigurnost i kvalitetu hrane, koji će se opremiti znanstveno-istraživačkom opremom koja služi zapravo za nedvojbeno znanstveno utemeljeno dokazivanje zemljopisnog podrijetla i izvornosti prehrambenih proizvoda. Hoće poboljšati apsolutno. Ogromno sredstvo ide u to baš radi toga. To je prošlo. Baš je, u Hrvatskoj je to sređeno donekle, u redu je sređeno, ali to bi trebalo biti još puno, puno bolje, to može biti još puno, puno bolje i upravo ovaj centar koji će mislim, početi sa izgradnjom već krajem ove godine, sljedeće godine, će to i moći ostvariti. Jedan od ključnih partnera je Agronomski fakultet iz Zagreba, koji će kroz ovaj projekt omogućiti studentima da i oni sudjeluju u istraživanju. Agronomski fakultet je partner u ovom projektu. Jedna od velikih ciljeva ovog projekta je da radimo novu ustrojbenu jedinicu, laboratorij za senzorska ispitivanja poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, u sklopu koji ćemo na jedan visoko sofisticirani način moći potvrditi one analitičke metode, one alate koje će imati Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar, te ćemo na taj način potvrđivati sukladnost poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Naši studenti bit će jedni od sudionika, odnosno dionika u ovom projektu i moći će naučiti sve ono što je potrebno da bi se senzorska analiza poljoprivrednih proizvoda odradila upravo onako kako to rade ostale članice Europske unije. Grad Zagreb iznimno je ponosan na sudionike ovog projekta. U ime grada Zagreba moram reći da smo ponovno jako ponosni na naš zavod Andrija Štampar, Zavod za javno zdravstvo, i upravo i njihov naziv evo opravdava i ovaj veliki projekt koji će danas biti predstavljen. Centar za sigurnost i kvalitetu hrane govori već sam za sebe dovoljno. Velika je to inovacija ne samo za doista sigurnost i kvalitetu hrane u gradu Zagrebu, već i u Republici Hrvatskoj. Veseli stoga i suradnja s Agronomskim fakultetom, sa drugim visokoznanstvenim institucijama u gradu Zagrebu, u Republici Hrvatskoj, i doista je velika stvar i ovdje na ovom mjestu čestitati cijelom timu, doktoru Šostaru, doktorici Šikić, dobiti tako visoka sredstva, tako veliku participaciju od 63 milijuna kuna, preko 61 milijun kuna je bespovratnih sredstava Europske unije. Znači da je Europska komisija, ali i Republika Hrvatska prepoznala važnost osnivanja ovoga centra, a to svima nama u konačnici zapravo garantira bolju i kvalitetniju prehranu. Hrana koja se nalazi i u našim trgovačkim lancima, u običnim dućanima, ali isto tako i na tržnicama, na ovaj će način moći biti posebno kontrolirana, a mislim da nam je danas svima itekako važno da jedemo kvalitetno i zdravo, jer smo svjesni da zdravlje na kraju krajeva nema cijene i da zdravlje isto tako kao i ljubav
ulazi kroz usta i kroz želudac. O pružanju vjerodostojnih informacija o sigurnosti i kvaliteti hrane, brojni stručnjaci razgovarači na drugom međunarodnom kongresu o sigurnosti i kvaliteti hrane, koji će se održati 15. studenoga u Opatiji. Društvo multiple skleroze Krapinsko-zagorske županije provodi projekt grupe samopomoći na području Saveza Alpe Jadran. Savez financijski podupire projekt koji se provodi u suradnji s partnerima iz Austrije i Slovenije, partnerima koji imaju vrlo razvijene grupe u okviru kojih ljudi koriste uzajamnu pomoć u rješavanju zajedničkih problema. Društvo multiple skleroze iz Zaboka je projektom grupe samopomoći na području Saveza Alpe Jadran upoznato s primjerima dobre prakse koja će se pokušati proširiti na području Krapinsko-zagorske županije. Dakle, ovdje je riječ o jednom projektu male vrijednosti kakve su uobičajene u okviru natječaja koje raspisuje Savez Alpe Jadran iz svojeg vlastitog proračuna, a u Savezu je već nekoliko godina članica i Krapinsko-zagorska županija, što znači da svi zapravo mogu aplicirati na te njihove natječaje koje se dva put godišnje raspisuju. Nakon kontakata sa udrugama iz Klagenfurta i Šentjura uvidjelo se da bi takve aktivnosti grupa za samopomoć dobrodošle u Krapinsko-zagorskoj županiji. Mi smo prošle godine zapravo dosta kontaktirali sa kolegama iz Klagenfurta i iz Slovenije itd. i nekako smo igrom slučaja na jednoj radionici uvidjeli da postoje grupe samopomoći negdje u jako velikom broju za različite grupe i brojnošću i vrstom problema i dobi itd. dok negdje one zapravo gotovo pa uopće nisu zaživjele, a pokazali su se kao jednim jako dobrim načinom međusobnog pomaganja. U društvu multiple skleroze imaju pokušaj organizacije grupa za samopomoć, a ovo predavanje će im pomoći da upoznaju iskustva udruga koje su već duboko u tim aktivnostima. Mi imamo psihologinju zaposlenu trenutno na pola radnog vremena, međutim ona radi individualno, ali i grupe za samopomoć. I mi kroz ovaj rad, koliko mi imamo psihologinju, vidimo koliko to znači ljudima. Tu se ljudi otvaraju, u biti ono o čemu ja uvijek volim govoriti da se zatvaraju i taj je da imaju multiplu sklerozu zbog okoline, čak neki zbog obitelji, međutim ovdje smo svi isti i nemamo tajnih međusobno. Kroz grupe za samopomoć se ljudi otvaraju i vole pričati o svojim osobnim iskustvima, ali i iskustvima kroz koje prolaze čitave obitelji. Mi se nadamo da bi te grupe za samopomoć trebale puno više oživjeti i da bude to puno bolje i organiziranije nego što je do sad. Mi imamo sjedište u Zaboku, međutim pokrivamo cijelu Krapinsko-zagorsku županiju i bilo nam bi bitno da se u svakom gradu ili općini napravi nešto tak slično. U Krapinsko-zagorskoj županiji postoje grupe za samopomoć, ali su još u samim počecima. Društvo multiple skleroze će pokušati te grupe proširiti, ali moraju i jedinice lokalne samouprave shvatiti vrijednost tog projekta i uključiti se u njegovo financiranje. Postoje neke mjere i aktivnosti koje se za ljude koji su u bilo kakvom riziku od siromaštva ili ako su marginalizirane skupine ili ako su se naprosto našli u nekoj težoj socijalnoj situaciji koje se mogu provesti kroz institucije. Međutim, postoji i niz aktivnosti i mjera koje se mogu putem projekata gdje su nositelji udruge i organizacije civilnog društva pronaći mnogo aktivnosti koje poboljšavaju život upravo takvih osoba koje su u određenom socijalnom riziku i evo društvo multiple skleroze je jedna udruga koja već godinama brine upravo s jedne strane o osobama koje imaju multiplu sklerozu, ali u jednoj široj skupini zapravo socijalno ugroženijih članova stanovnika naše županije. Moram napomenuti da brojne projekte koje provode upravo su na tragu razvijanja novih različitih socijalnih usluga u županiji. Na mnogim projektima smo zajednički partneri i zaista izuzetno cijenimo njihov rad. Jako mi je drago što je ovaj projekt grupa za samopomoć zapravo je jedan projekt koji je nastao i koji je realiziran putem asocijacije Alpe Jadran, jer je to asocijacija koja nam je izuzetno vrijedna, koja je Krapinsko-zagorska županija član, a koja zapravo s jedne strane nam omogućava pronalazak dobrih partnera na projektima, a s druge strane provođenje upravo tih istih projekata na korist šire društvene zajednice u našoj županiji.
Novi rengen stigao je u ispostavu Doma zdravlja Zagrebačke županije u Ivanić-Gradu. Investicija u vrijednosti od gotovo 750 tisuća kuna značajna je za sve pacijente u Ivanić-Gradu. Budući da se novom tehnologijom RTG uređaja smanjuje štetnost zračenja, a omogućen je i lakši pristup uređaju osobama s invaliditetom. Ispostava Doma zdravlja Zagrebačke županije u Ivanić-Gradu dobila je novi RTG uređaj. Novi rengen dijagnostički će podići standard zdravstvene zaštite Zagrebačke županije, osobito na području Ivanić-Grada, poručila je zamjenica župana Zagrebačke županije. Investicija je to ukupne vrijednosti 740 tisuća kuna, od čega se oko 240 tisuća kuna zapravo odnosi na radove u ovom prostoru gdje se rengen nalazi. Ne znam koliko znate, dakle, radi se i žbuka i podovi takovi da spriječavaju širenje zračenja, jer dakle rengen je nešto što i zrači. Dakle, ovo je još jedna investicija na koju smo iznimno ponosni mi u Zagrebačkoj županiji. Zagrebačka županija na svom području nema bolnicu. Stoga je vrlo važno da postoje kvalitetna vozila, ali i oprema, kako bi se na vrijeme mogle prepoznati potencijalno opasne dijagnoze i uputiti pacijente na liječenje za to primjerena mjesta, istaknula je Žužak. Novim rengenom zamijenjen je stari koji je bio u upotrebi zadnjih 25 godina. A sad smo dobili rengen koji je zadnji krik tehnologije u ovom dijelu dijagnostike. I to je sigurno jedan veliki iskorak. Doktor Kužina se jako brine inače za svoju infrastrukturu, tako da je on prije godinu dana uveo jedan novi ultrazvuk praktički koji se pokazao vrlo, vrlo dobrim u Ivanić-Grad, gdje smo ga nakon toga počeli kupovati za ostale ispostave u Domu zdravlja. Iskusni radiolog s više od 40 godina staža napomenuo je kako je prije nekoliko godina napravljena digitalizacija čitavog radiološkog programa, što je povećalo kvalitetu snimaka, ali i smanjilo dozu zračenja za pacijente. Prva stvar koju bi trebalo reći da je pred 3 godine učinjena digitalizacija cijelog radiološkog programa. Znači, mi smo izašli iz onog sustava slika, komora, razvijač i film. Znači, mi smo digitalizirali cijeli sustav pa smo na nivou županije povezani tako da možemo gledati i jedni drugima i očitavati slike. To je jedan veliki iskorak. Ovo je aparat koji je digitaliziran kao i oni. Aparat je važan, je ovaj stropni stativ zapravo koji olakšava invalidnim pacijentima pristup na stol za snimanje. Isto tako, iz takvog se aparata lakše odredi projekcija snimanja. Digitalizacija je učinila smanjenje doze zračenja, znači pacijent dobija manju dozu, a doze koje primamo kod bilo kojeg snimanja naš organizam pamti i zbraja. Važno je da ovdje sa optimalnom dozom dođemo do optimalne slike, a ta doza je manja doza nego što je bila do sada. Ili trebala bi biti manja. Dom zdravlja Zagrebačke županije pokušava izjednačiti standard u svim svojim ispostavama, tako da će Zagrebačka županija i dalje nastaviti ulagati u opremu i infrastrukturu u svim ispostavama diljem županije. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.